Dakle, prije svega moramo biti svjesni činjenice da je taj zakon stari više od 45 godina. Dakle, i da iznosi koji su bili propisani tim zakonom nisu ni na koji način odgovarajući u svjetlu odvraćanja počinitelja prekršaja. I ono što je prezentirao potpredsjednik Vlade, ministar unutarnjih poslova Božinović, kada je stavljao taj prijedlog zakona u javnu raspravu, je bilo u tom smjeru, dakle 45 godina, zakon i zaprećene kazne ni na koji način nisu odgovarajuće. On je sad pušten u javno savjetovanje, očekujemo od naših građana da će kroz javno savjetovanje reći i iznijeti svoj stav. Dakle, on je svim svojim sadržajem i svim svojim člancima koji su u tom zakonu ovdje kroz podizanje tih iznosa zaprećene kazne prepoznao, dakle, potrebu za podizanje zaprećene kazne. Očekujemo da će kroz javnu raspravu svi zainteresirani dati svoj stav i svoje mišljenje.